A među najbrižnijim čuvarima prirode svakako su izviđači. Oko 1000 njih iz cijele Hrvatske te Europe okupilo se u velikom kampu u Kamanju. Domaćin im je Savez izviđača Hrvatske. Prije svega treba počistiti mjesto za logor. Mladim Splićanima to nije bilo teško. Igramo se, zabavljamo, učimo i tako. Svako sebi mora podignuti šator. I to treba odraditi ispravno. Imamo 3 šipke, znači 2 su noge i 1 je baza. Preko toga se stavi platno. Tako je u Kamanju niknulo naselje od nekoliko stotina šatora. Ni kiša i nevrijeme nije mu moglo ništa. Pa meni je bilo okej. Meni uopće ne smeta. Svoje logore u skupu postavilo je preko 30 izviđačkih skupina iz Hrvatske, ali i njihovi gosti iz cijele Europe. Više od 1000 mladih izviđača. Lijepo je i svi su dobri prema nama. Baš nam je ugodno. Volim tu solidarnost, ambijent i atmosferu koja vlada među izviđačima. No nije ovdje samo zabava. Izviđači imaju svakodnevne zadatke. Uče se, kažu, životne vještine. Kako se snalaziti, kako rješavati probleme, kako biti samostalan i odgovoran. To je jako važno za svakoga, stvarno. Čime god se poslije u životu bavili, ovo će im ostati jedna škola života zauvijek. Izviđači u Kamanju ostaju još par dana, a kao zahvalu za gostoprimstvo organizirat će veliku akciju čišćenja na nekoliko lokacija.